Mini filmski festival Unseen prvi put će se održati u Cavtatu od 27. rujna do 1. listopada. Koncept je osmišljen na način da se filmski program prezentira nenajavljeno i na frekventnim lokacijama u javnom prostoru kako bi zaokupio pažnju slučajne publike, kako domaće, tako i međunarodne. Na festivalu će biti prikazani filmovi mlađih autora jugoistočne Europe, kao i radovi međunarodnih autora. Manifestacija se održava u organizaciji Centra za dramsku umjetnost, a uz ostale podršku je dala i općina Konavle. I ove godine Banići će biti mjesto atraktivne i brze vožnje u vikendu pred nama u subotu 23. i nedjelju 24. rujna. Na stazi poslovne zone u Banićima održat će se dva natjecanja iz kalendara prvenstva Hrvatske u autosportovima. Prvi je predviđen za natjecanje najboljih autoslalomaša, dok će u nedjelju na stazu izaći vozači u kronometar vožnjama. U obje discipline, kako ističu organizatori, nastupit će oko 40 najboljih vozača ovih disciplina u Hrvatskoj, što je jamstvo odlične atmosfere za zaljubljenike autosporta. Tko je lud, tko zbunjen, a tko normalan, uskoro će doznati dubrovačka publika. Naime, u Dubrovnik stiže najveća regionalna hit komedija Sjajni momci, u kojoj glume Mustafa Nadarević, Senad Bašić i Moamer Kasumović. Kako sami ističu, nakon dugogodišnjeg zajedničkog rada, njih trojica pretvorili su se u mali glumački ansambl i odlučili kazališni komad, koji je posvećen glumcima treće životne dobi, glumačkom poslu, a nerijetko i egu, predstaviti publici. Hit predstava stiže u Dubrovnik 27. rujna, a odigrat će se u Gospinu polju. Treća međunarodna izložba posvećena očuvanju okoliša pod nazivom Zemlja koju volim otvorena je u Nacionalnom muzeju Južne Koreje. Na izložbi su izložena djela umjetnika iz 22 zemlje cijeloga svijeta. Hrvatsku predstavlja dubrovački slikar kapetan Stjepko Mamić, a ovom prigodom odlučio je izložiti sliku Spring Flowers, koju je radio u tehnici akrilik mix media na lanenom platnu, a inspiraciju je pronašao u poeziji japanskog pjesnika Taro Aizua. Ždrijebani su parovi hrvatskog kupa u stolnom tenisu. Kao lanski pobjednik, stolnoteniski klub Libertas Marin Color nositelj je u ovogodišnjem natjecanju Kupa Hrvatske za sezonu 2017-2018. Pituri će za protivnika dobiti boljeg iz susreta Mladost Petrinja te Igea Željezničar. Prvi susreti igrat će se između 20. i 24. studenog, a nositelji su slobodni do 4. kola. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite od 16:35 pogledati magazin Deutsche Welle televizije na hrvatskom jeziku Europa u fokusu. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.